Grad Osijek iznimno cijeni, nagrađuje i ponosan je na naše nadprosječno izvrsne studentice i studente, tako da evo i ove godine nastavljamo sa našim redovitim stipendijama za darovite učenike, za učenike koji se bave, odnosno studentice i studente koji se pohađaju deficitarna zanimanja, i odlučili smo se kao i prošle godine nastaviti nagrađivati i poticati i STEM područje. 650.000 kuna ukupno, dakle na godišnjoj razini, 1200 kuna je mjesečna stipendija koju će oni najbolji 54 primati 10 mjeseci u okviru školske godine 2020. i 2021. Drage studentice i studenti, hvala vam što ste tako odlični, dobri, daroviti, jednostavni, odgovorni, savjesni. Želim vam sve najbolje za Božić i naravno puno uspjeha u novoj godini. Sad nemamo nikakve vježbe, zabranjena mi ulazi u bolnicu i sve. Tako da trenutno nije baš situacija najbolja, a onda ovo mi je to jedina prilika da nešto radim, da pomognemo koliko možemo. Ima nas par studenta sa 5. godine i nekoliko sa 6. koji su na drive-inu kod gradskog vrta. Tako da mislim da je korisno i eto, pomažemo koliko možemo. Hvala vama na stipendiji, čestitam ostalim kolegama. Mislim da su svi jako sretni zbog toga i da ćemo je dobro iskoristiti.